Halo, dobar dan, ovdje je Teo od kraja, evo jedne brze informacije. Evo nešto što još niko nema na YouTube. Evo sad ću vam pustiti, ovo je... Sami pokušajte. Safe from the fact that I'm still alive. None of this surprises me. Da, to je bio Woods. Woods je ostarija, znači to je oni stari lik kojega smo vidjeli na onome videu prošlom. To je to, ovo još niko nema na YouTube i mi smo prvi, ja mislim. Ovo je bilo, stavit ću link za pravi video od Call of Duty-a dole u description. Ti video je bio kao listed i nikoga nije mogao vidjeti nego samo oni sa linkom. A ti doći do toga linka je bilo poprilično teško, tako da. Eto. Idemo se sljedeći put.